Usjećani su se u posljednjem kolu HNL-a u susretu protiv Rijeke oprostili od legendarnog gradskog vrta. Oproštaj od svog starog stadiona bio je spektakularan, a vjerujemo da će otvorenje novog stadiona na Pampasu biti još spektakularniji. Novi osječki stadion službeno će nositi naziv Opus Arena, a u njega je uloženo vrtoglavih 65 milijuna eura. Iako je u početku zamišljeni kapacitet stadiona bio 12.800 mjesta, on je na kraju proširen na 13.000 sjedećih mjesta. Na početku su bile zamišljene i egzotične i nesvakidašnje stvari za stadion, kao što je izgradnja džakuzija iz kojeg bi se gledale utakmice. No od toga se odustalo jer pravi plan bio je napraviti sportsku gladiatorsku arenu, pa se novac za egzotične sadržaje prelio u proširenje stadiona sa 12.800 na 13.005 mjesta, koliko ima sada, pojašnjava i Osječan. Stadion je izgrađen u sklopu kampa NK Osijek i škole nogometa nogometnog kluba Osijek, te ima 7 pomoćnih terena. Opus Arena praktički je završen stadion sa odličnim hibridnim travnjakom, a uporabnu dozvolu stadion je dobio u ožujku 2023. godine. Gostujući navijači koji posjete Opus Arenu bit će smješteni na sjevernoj tribini, dok će najvatreniji navijači Osijeka, popularna kohorta, svoju podršku klubu davati sa južne tribine. Najelitnija tribina stadiona je zapadna tribina s koje će se pružati najljepši pogled na stadion. Istočna tribina također je rezervirana za najvjerniju domaću publiku. Komfor koji će pružati novi osječki stadion u rangu je najelitnijih europskih nogometnih arena, a sveukupno će imati 445 VIP mjesta. Stadion posjeduje i restoran sa 203 sjedeća mjesta s vrhunskom kuhinjom, te 13 hotelskih soba sa 4 zvjezdice za nogometaše. Travnjak ima automatski sistem za zalijevanje i podno grijanje terena, a obasjavat će ga 196 modernih rasvjetnih tijela. Ne tako davno završili smo šivanje umjetne trave posebnom tehnologijom, što travnjak svrstava među top svjetske travnjake, kakve imaju Santiago Bernabeu, Maracana i Park Prinčeva, rekao je nedavno glavni inženjer Hrvoj Sučić za HRT. U sklopu stadiona osigurano je 890 parkirnih mjesta, a za ozvučenje unutrašnjosti stadiona zaduženo je 56 zvučnika. Navijači će detalje utakmice moći pratiti na dva super moderna semafora dimenzija 8x5 metara. Naravno, osigurana su i 244 mjesta za osobe s invaliditetom. Još nije poznato kada će Osječani odigrati svoju prvu utakmicu na Pampasu, iako je sve izvjesnije da će svoje službeno otvorenje imati u svojoj prvoj kvalifikacijskoj utakmici za konferencijsku ligu.